Poštovani gledatelji Vinkovačke dalekovidnice, dobra vam večer na početku nove emisije Nacionalno. Večeras s nama u studiju posebno nam je zadovoljstvo ugostiti pravaške čelnike, počevši redom gospodina Josipa Miljka, predsjednika Hrvatske čiste stranke prava. Gospodine Miljak, dobra vam večer. Dobra večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. I gospodina Ivana Tepeša. Gospodine Tepeš, dobra večer i vama. Dobro večer vama i gledateljima. Evo, vi ste nam već stari gost, pa ne moramo ponavljati apoziciju. Međutim, evo, dogodilo se nekakvih promjena, pa evo, od sad i VD, predsjednik Hrvatske stranke prava, Ante Starčević. Kad sam bio u prvoj emisiji, baš evo, to mi je zadovoljstvo da sam otvorio sezonu Nacionalnog, onda sam bio zamjenik predsjednice, sada sam VD predsjednika. Dakle. Ali uskoro i možda nešto drugo, ali doći ćemo na to nešto malo kasnije. Gospodo, prije tjedan dana u Splitu stavili ste si prstenje, evo, ozakonili ste svoju suradnju, potpisali ste sporazum o trajnoj suradnji između vaše dvije političke stranke, već i onako, ne samo i nominalno, već i svjetonazorski i općenito jednostavno vrlo bliske. Što to konkretno znači, evo, gospodine Miljak? Pa naše dvije stranke su već surađivale. Od 2011. mi smo izašli zajedno na parlamentarne izbore i to se pokazalo kao jedna dobitna kombinacija. Osobito za pravaški korpus, pravaško biračko tijelo koje od nas godinama, praktički čista stranka postoji 22. godinu, cijelo to vrijeme se traži ujedinite se, ta disperzija pravaških glasova je prevelika i jednostavno se pokazalo i nakon te 2011. i sada kad se bliže novi izbori da je to u biti jedino moguće i da mi kao ozbiljni ljudi, ne samo zbog objedinjavanja pravaških glasova i toga pravaškog korpusa, nego i zbog cijele situacije u društvu koja je katastrofalna, koja je teška. Ako ništa drugo, ona nas mora prisiliti da mi zajedno nastupimo i na ovim izborima i na svim sljedećim izborima, da jednostavno na taj način okrupnimo tu pravašku scenu, da dovedemo pravašku ideju u Hrvatski sabor u jednom značajnijem obliku. Mi smo sada spali nakon dugo godina na jednog zastupnika. Sad neću govoriti kako su bili zastupnici prije, zbog čega je ta ideja toliko atrofirala. To je možda kasnije u emisiji se može nešto opširnije reći, ali evo mi smo u Splitu potpisali taj naš sporazum o trajnoj političkoj suradnji. Znači trajna suradnja, znači sve buduće izbore ove dvije stranke idu zajedno i nema više ono razmišljanja hoćemo li zajedno, nećemo li zajedno. Znači to je jedna jasna poruka i našim članovima i biračima da se tu stvara jedna velika snaga za budućnost pravaštva. Mi vjerujemo da će se tu okupiti ukoliko druge pravaške opcije koje smo mi tada u Splitu i pozvali da nam se pridruže, ukoliko se one i ne pridruže tom našoj grupaciji, tako da sada je zovemo, da ćemo mi uspjeti mobilizirati i prikupiti glavninu pravaških glasova kod nas. Znači, birači su naši ozbiljni, oni shvaćaju isto trenutak kakav je i neće više svoje glasove bacati na liste koje jednostavno neće proći prag. Mi vjerujemo da bi mi i sami mogli proći, ali mi smo, evo, ja sam rekao, iz Splitu ova grupacija je sigurno sada najjača, ako ne u ovom trenutku, to će pokazati vrijeme do izbora, ako ne budu prijevremeni, što bi trebali biti po nama, bit ćemo sigurno najjača sastavnica ove koalicije koje okuplja HDZ kao najjača stranka, pa evo, da možemo to tako ukazati. Gospodine Tepeš, već dulje vrijeme surađujete sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Pozdravlja li ona ovu odluku o trajnoj suradnji između dviju pravaških stranaka? Dogovor unutar domoljubne koalicije je takav da stranke koje čine tu koaliciju mogu sklapati sporazume sa strankama svog svjetonazora. Dakle, tu je i HSS i umirovljenici. Svatko od njih može sklapati sporazume sa strankama svog svjetonazora. Tako i Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević je ona sastavnica unutar te koalicije koja oko sebe okuplja pravaški korpus. Ono što je bitno spomenuti za ovaj sporazum o trajnoj političkoj suradnji, kao što je rekao gospodin Miljak, pokazalo se 2011. godine da je to jedno okrupnjavanje pozitivno i birači su to itekako prepoznali. Ali ono što je sada, mislim, ključno kod pravaške opcije, evo i koalicijom naših dviju stranaka, je to da su pravaši konačno odlučili preuzeti odgovornost vođenja Hrvatske države u svoje ruke.
Dakle, pravaši su, ako govorimo o modernoj Hrvatskoj državi iza 90. godine, uvijek bili dio oporbe, da li nisu htjeli namjerno, da li su ih minorizirali drugi, dakle, ali nisu preuzeli odgovornost. Uvijek su bili oporba. Ja volim reći, oporba je možda biti zanimljivo, dakle, sa strane pričati, stalno kritizirati, ali ono što je bitno, mi pravaši moramo konačno preuzeti jedan segment vođenja Hrvatske države. Dakle, moramo preuzeti odgovornost da hrvatski narod vidi da kada pravaši preuzmu odgovornost, da je to onda malo drugačije vođenje politike nego kada to preuzmu neki drugi, jer ideološka potka, dakle, koju mi vežemo na sebe, to je ipak najstariji hrvatski, ali ono što je još bitnije, izvorni, jedini hrvatski izvorni politički svjetonazor. Neki pričaju pravaštvo je mrtvo, naravno da nije mrtvo, pravaštvo nije jedna osoba, nije više osoba, dakle to je ideologija koja traje 150 godina i ako Bog da trajat će još 1500 godina koliko će trajati Hrvatska država. I to je ono što je bitno, to je ono što je ključno, to je ono što nas prvenstveno povezuje. Mi smo morali poslati poruku hrvatskom narodu da je pravaštvo itekako živo i ono što hrvatski narod, pogotovo ovaj pravaški dio, očekuje, to je okrupnjavanje pravaške političke scene, ali nas je uvijek pratila stigma mrvljenja. Dakle, evo, ovo je dokaz da pravaši više se ne mrve, nego se okrupnjavaju i samim time postaju jači, postaju stabilni i kao što je rekao kolega Miljak, dakle, pravaška komponenta u toj domoljubnoj koaliciji je sada ipak jedna od jačih komponenti i sukladno tome i te naše snage vidimo za godinu i pol, odnosno sada već za godinu dana, kada maknemo ovu nesposobnu i slobodan sam reći antihrvatsku Kukuriku koaliciju, mi ćemo spremni preuzeti vođenje Hrvatskom državom. Ono što je bitno, mi pokazujemo jednu svoju ozbiljnost. Dakle, ovo je godinu dana prije izbora. Naši stručni odbori već rade i naši stručnjaci unutar domoljubne koalicije, već taj proces izrade programa je, dakle, već na nekih 70%. Predstavit ćemo programe iza predsjedničkih izbora i ono što je bitno da će se sada uključiti stručnjaci Hrvatske čiste stranke prava i mi namjeravamo preuzeti vođenje Hrvatskom državom spremni, ne kao Kukuriku koalicija koja je imala 2 godine vremena da se pripremi, sve ankete su im pokazivale da će preuzeti vlast u Republici Hrvatskoj. Nažalost, oni kada su stupili na vlast, tek onda su počeli razmišljati ko će biti ministar, dakle ko će biti u ne znam kojem dijelu i onda su došli nesposobni ministri i mi svi danas ispaštamo dakle, posljedice te njihove politike. Dakle, govorili su o gospodarskom prosperitetu, nažalost doveli su nas ne na gospodarski rub, nego u gospodarsku provaliju su nas provalili i vrijeme je da dođe jedna ozbiljna snaga, jedna snaga, evo kažem, kada govorimo o pravaštvu, ipak je to jedna odgovornost od tolikih godina, nas ipak nešto malo drugačije veže za politiku nego neke druge političke opcije. Evo, spomenuli ste tu antihrvatsku politiku, mi ćemo se njoj sasvim sigurno nešto malo kasnije vratiti, međutim idemo se vratiti na ovu odnosno antipravašku politiku. Sami ste spomenuli tu fragmentaciju. Neupitna je činjenica, kao što ste sami rekli, da pravaši su oduvijek bili u oporbi i nikada nisu preuzeli odgovornost. Međutim, isto tako je neupitna činjenica da jedan vrlo velik i to značajno velik dio hrvatskog pučanstva diše tu pravašku ideju i baštini tu pravašku izvornu, dakle hrvatsku ideologiju. Međutim, to se ne uspijeva nikako materializirati. Sami ste rekli, neko vas je minorizirao, mi bismo rekli možda neko vas je i minirao, ne treba uopće prešutjeti kako vas je Sanaderov HDZ konkretno rasturio na nekoliko dijelova. Evo, ovaj Karamarkov HDZ ipak vas je odlučio ujediniti na neki način i staviti blizu sebe. Kako to komentirate, odnosno evo konkretno, kako komentirate da je još jedna komponenta tog pravaškog stranačkog tijela i dalje izvan ovog vašeg korpusa i dalje izvan vaše unije, odnosno evo jednostavno to pretpostavljam vi gledate odmah iz stranačke pozicije, međutim pokušajte shvatiti koliki je u stvari pravaški puk u Hrvatskoj kojem jednostavno to nije jasno zašto se čelnici pravaških stranaka ne mogu dogovoriti. Samo jedan mali ispravak, pa evo daću riječ kolegi Miljku. Dakle, možda ste nesvjesno u jednom kontekstu to izrekli. Dakle, nas nije Karamarkov HDZ ujedinio. Dakle, mi smo se sami ujedinili. Mi smo se ujedinili i 2011. godine. Dakako da osjećamo da je suradnja sa tim HDZ-om danas puno bolja. Dakle, ne spomenuli ste Sanadera kada je doslovce rekao glas za HSP, glas za SDP i time doslovce uništio HSP, a i u HSP-u su tada
nastali raskoli odlaskom bitnih saborskih zastupnika, tako da je sada to ipak jedna potpuno drugačija situacija, kažem tako da smo se ipak mi ujedinili. Evo, gospodin Miljak. Pa, kontekst disperzije pravaštva se ne može promatrati isključivo iz pravaškog kuta, nego iz cjelokupne hrvatske politike od 90-ih na ovamo. I puteva kojima je ona išla, a znamo kojim je putevima išla, putevima destrukcije svega stečenoga u Domovinskom ratu, rasprodaje nacionalnih dobara, bogatstava, osiromašenja hrvatskih ljudi, hrvatske države i naravno da pravaška ideja, pravaška ideologija je tu smetala. I pojavili su se neki ljudi, ja ih neću sada imenovati, koji su predstavljali u to vrijeme pravašku ideju, ali koji su bili u biti jako tihi, koji nisu dizali svoj glas, a nisu ni mogli dizati protiv tih svih društvenih anomalija koje su se događale. Naravno, ne kažem da tu nema i naše same krivnje, ne amnestiram nas pravaše zbog te jedne grozne situacije da imamo tu jednu 20-godišnju praktički disperziju glasova i na našim glasovima u biti, na zadnjim izborima 2011. 150.000 glasova jedan saborski zastupnik. To znači mi smo izabrali barem 12-13 zastupnika Kukuriku koalicije na neki način. Ovo sada okupljanje pravaša, ja sam napomenuo, znači jedna teška situacija koja je rezultat svih loših politika, pa i onih vlada HDZ-ovi, ne samo SDP-ove Račanove od 2000. do 2003. nego i svih bivših HDZ-ovih vlada koje su loše vodile politiku. Zašto mi sada se približavamo HDZ-u? To je odgovor vrlo jasan i jednostavan. Mi već godinu dana, što se tiče Hrvatske čiste stranke prava, mi godinu dana vodimo pregovore i sa HSP-a i sa ljudima iz HDZ-a. Naravno da je to sad naše interno kako smo mi, koji model smo dogovorili nastupa u toj koaliciji, ali mi smo iz tih razgovora, a iz politike koju vidimo, koju vi vidite, koju vide ljudi po medijima, vidimo da je to ipak sada, ja ne bih sad nikak htio apologije nikome ovdje davati bez pokrića, ali uistinu mi vjerujemo da je to sada jedna potpuno nova politika i držimo da nije moguća više u Hrvatskoj. U Hrvatskoj više nije moguća politika koja neće se uhvatiti u koštac sa problemima koji su se nagomilali. Znači, nama nije cilj sada ući u Sabor sa 1-2 mandata, a da se u Hrvatskoj ništa ne promijeni. Znači, mi u takvoj vladi i u vlasti ne želimo sudjelovati, mi želimo sudjelovati i dati svoj veliki doprinos, na neki način dati pravaški legitimitet toj vladi koji je jako bitan, koji je jako važan. Vi ste rekli da pravaša u Hrvatskoj ima jako puno. Ja bih rekao da svaki Hrvat koji voli svoju domovinu mora biti pravaš. Pravaša ne određuje isključivo stranačka neka pripadnost, nego pravaš znači onaj koji voli svoj narod, svoju domovinu, koji poštuje sve drugi. Pravaši su najliberalnija i najlijevija, da tako kažem, opcija politička kad su u pitanju socijalna prava. Druga je stvar što nas mediji ocrnjuju i krivo prikazuju, nekakvi desničari, rigidna desnica i tako dalje. To naravno ima svoj cilj kako bi nas difamiralo, kako bi nas ocrnilo pred javnošću i u biti nas držalo prizemljene tamo gdje mi u biti ne pripadamo. Mi imamo daleko jači utjecaj u javnosti i naša je snaga daleko veća nego ova što se pokazuje i po anketama i po izbornim rezultatima. A naravno, to je jedan ključan moment. Vratit ćemo se mi tim anketama nešto malo kasnije. Te ankete su zaista grobari demokracije. Idemo se vratiti još na trenutak na vaše interne, ajmo to tako reći, probleme. Evo, vidjeli smo ovih dana, u biti su se materializirale one najave i špekulacije da bi Ruža Tomašić možda mogla prijeći ili oformiti novu političku stranku, novu političku nekakvu opciju u Hrvatskoj. Njeno zbližavanje sa konzervativcima, naročito sa engleskim konzervativcima, ipak čini se rezultiralo je i sa osnivanjem te nekakve hrvatske konzervativne stranke. Na njeno čelo izabran je bivši socijaldemokrat. Kakvu budućnost vidite u toj stranci? Vidite li možda nekakav uspjeh? I u stvari, u čemu to? Pa evo, ja ne bih puno komentirao dovoljno ovo što ste vi rekli, dakle, ko je na čelu bivši socijaldemokrat, sada razgovarati
o tome, mislim da je suvišno za nas. Dakle, mi smo ipak pravaška scena, dakle jedna domoljubna opcija koja baštini, rekli smo, jedini izvorni hrvatski politički svjetonazor. Svi drugi svjetonazori su uvezeni izvana. Dakle, svaka čast demokršćanstvu, liberalizmu, socijaldemokraciji, da ne nabrajam. To je uvezeno. Seljačka internacionala. Dakle, pravaški svjetonazor je izvorni hrvatski politički svjetonazor i on je opstao u trenucima kada nije bilo Hrvatske države, dakle i za vrijeme Austro-Ugarske i za vrijeme prve i druge Jugoslavije. On će opstati i sada kada smo u Europskoj uniji, tako da, kažem, sve drugo što je uvezeno izvana, pogotovo ovaj dio iz Engleske, mislim da dovoljno govori, dakle, kroz hrvatsku povijest kako su oni i gdje su Hrvatsku svrstavali na karti. Da ne govorimo Versajski poredak 1918. Znamo pod čijom palicom je rađen. Hrvatska je nasilno ugurana u tu nesretnu Jugoslaviju gdje smo u stvari u ovih zadnjih 70 godina kao kultura, kao mentalitet, kao nacija, mogu slobodno reći, unazađeni. Dakle, istrgnuti smo iz onog dijela kulturnog kojem Hrvatska pripada, a to je srednjoeuropski kulturni krug i mediteranski kulturni krug. Tako da ne bi ja tu trošio puno riječi. Dobro, evo, relativno brzo ste odlučili legalizirati svoj nastavak stranačkog djelovanja, svoju stranačku budućnost. Evo, u skoro vrijeme imat ćete i Sabor u Zadru stranački. Što na njemu očekujete? Pa evo, tamo očekujemo prvenstveno jednu veličanstvenu atmosferu. Doći će oko 800 delegata iz cijele Hrvatske od Dubrovnika do Iloka. Tamo će doći kolege koalicijski partneri i tamo će se izabrati novo jedno vodstvo. Dakle, ono što mi uvijek u HSP Ante Starčević naglašavamo i s čime smo ponosni, a to je jedna mlada snaga u hrvatske politike. Mi jesmo mladi, ja reći po godinama, ali itekako imamo političkog iskustva. Dakle, većina nas je, evo ja od svoje punoljetnosti, dakle 15 godina u politici, imamo ljude koji obnašaju vlast na lokalnoj razini. Evo, dakle, u blizini imamo dogradonačelnika u Vukovaru, gospodina Pavličeka, predsjednika gradskog vijeća, gospodina Gavrića. Dakle, ali kažem, ne smijemo zaboraviti ni ove iskusne ljude, predsjednika, recimo, Skupštine Vukovarsko-srijemske, gospodina Žagara. Dakle, to je ovako na teritoriju Vukovarsko-srijemske županije možemo usporediti taj spoj mladosti i iskustva. Dakle, to je jedna pozitivna energija koja će biti i na Saboru u Zadru i time ćemo pokazati da je HSP Ante Starčević jedna stabilna i jaka politička stranka. Iza nas su mnoge pobjede. Evo sada sa koalicijskim partnerima iz Hrvatske čiste stranke prava smo pokazali da smo otvoreni za suradnju i prilikom potpisivanja sporazuma u Splitu smo pozvali i druge pravaške i stranke i udruge, istaknute pojedinice da nam se pridruže. Tako da, evo, ja se nadam da ćemo u vrlo skoro vrijeme mi još proširiti taj naš pravaški kišobran. Evo, ovaj povratak u prošlost podsjetio me na jednu zanimljivost iz same pravaške povijesti. Naime, sam Ante Starčević je izašao iz HSP-a i osnovao čisto stranku pravu. Na neki način vam je dao blagoslov i jednim i drugim stranki svojim imenom. Spominjete Skupštinu. Danas ste angažirali, vidim, u Gradskoj skupštini grada Zagreba oko mogućih izbora za gradonačelnika. Još se ne spominju izbori za Gradsku skupštinu. Evo, objasnite nam to, onu situaciju gdje ste u stvari doveli u upitan objekt mandat Sandre Švaljeg. Pa evo, dakle, naslov koji su danas bili na nekim portalima zagrebačkim je bilo dakle, jedini pravaški zastupnik je imao hrabrosti u mjesec i pol dana doći za govornicu i pitat ono što svi znaju, dakle, reći car je gol. A to je pitat za informaciju šta se događa u gradu Zagrebu. Evo, nažalost, Gradska skupština se ponašala ovih mjesec i pol kao da se ništa ne događa, kao da je sve u redu. Ja sam danas postavio vrlo konkretno pitanje za govornicom na aktualnom satu gospođi zamjenici gradonačelnika da mi objasni da li komunicira sa gradonačelnikom, da li gradonačelnik preko posrednika utječe na vođenje politike u gradu Zagrebu. Danas je bilo prvo čitanje proračuna, dakle, da li gradonačelnik ima prste u izradi tog proračuna, odnosno da li gradonačelnik nema veze s ničim od toga, da li ona samostalno vodi politiku grada Zagreba.
Ona je rekla da vodi samostalno, ja sam na to rekao da ona za to nema politički legitimitet. Ja ne osporavam njenu stručnost, to sam i rekao, ali osporavam i tekako politički legitimitet. Dakle, građani Zagreba su dali glas stilu i vođenju Zagreba onako kako to radi Milan Bandić, njegovoj viziji, njegovim projektima, njegovim proračunima, a ne zamjenici gradonačelnika. Ona se išla pravdat ne legitimitetom, nego legalitetom, šta nisam doveo u pitanje. Dakle, ona je čitala članak koji kaže da ona zamjenica, da u slučaju spriječenosti obavljanja dužnosti gradonačelnika ona preuzima tu funkciju, ali je, opet kažem, ostalo sporno u zraku taj politički legitimitet. Ja sam zatražio da i ona i gradonačelnik daju ostavku, dakle, dvije dogradonačelnice i gradonačelnik, jednostavno da ta agonija u gradu Zagrebu prestane, jer mi nemamo, ja sam pitao i za pismo suda, dakle, to je kao jedna tajna. Mi smo ipak gradski zastupnici, pismo sa županijskog suda je došlo, to su pročitali, ona pročitao je predsjednik skupštine, ali jednostavno pred nas zastupnike to nije došlo. Jednostavno da se to otvori u javnosti, nije puno o tome rekla, dakle, ali sam pozvao na prijevremene izbore da građani, s obzirom na novo nastale okolnosti, pokažu, dakle, da li dalje misle da ta garnitura vodi grad Zagreb ili je vrijeme da dođe jedna nova garnitura koja nije opterećena sa optužbama kojima se stavljaju na teret. Dakle, ja sam rekao, samo dakle, u pola skupštine što se tiče holdinga, gradske uprave i tih prvih redova koji nama dođu u goste, je prošlo kroz Remetinec. Dakle, mislim da to nije dobra garnitura za vođenje grada Zagreba. Evo, parafrazirat ću upravo vas, rekli ste pravo što kaže car je gol. Evo, u nacionalnom ne krijemo svoj nacionalizam, a nacionalizam jednostavno ne poznaje laž, jednostavno pretvaranja i slično. Pa evo, konkretno, jasno i glasno, gospodo, mislite li da iza liste Milana Bandića, kao što se to sve glasnije u zadnje vrijeme priča, iza jednog dijela njegove liste stoji sam predsjednik Ivo Josipović? Da. Gospodine Miljak. Da, evo ja kao gradski zastupnik mogu reći da znam da da. Evo, sad dajem riječ. Pa mislim da da, evo, gospodin Tepeš je gore zastupnik, ali znamo koji je politički background Milana Bandića i to vjerujem da je tako. Smatrate li da je onda ovaj čitav proces jednostavno isceniran da bi se preuzela kontrola u gradu Zagrebu i napravio jedan priprema terena za predsjedničke, odnosno eventualno lokalne izbore? Pa ja moram priznati da evo danas smo malo zakuhali i na tu temu, da se tako izrazim slobodnim rječnikom u skupštini. Dakle, jedan kolega je baš prema SDP-ovcima, prema kolegi Bernardiću uputio takvu jednu informaciju. Moram priznati da su oni na klubu SDP-a o tome jako ozbiljno razgovarali. Dakle, da tu gospodin Josipović ipak ima neke svoje kombinacije i sa aktualnom zamjenicom gradonačelnika, odnosno VD gradonačelnicom. Tako da postoje ozbiljni argumenti kada govorimo i o pročelnicima u gradskoj upravi da je predsjednik Josipović tu itekako imao svoje prste, dakle, i u slaganju liste i u postavljanju gradske uprave. Zora je predsjedničkih izbora. Danas je izašla jedna šokantna, u stvari, vijest, i to nije, dakle, vijest iz žutih novina, to je, dakle, činjenica. Uhićeno 4 mladih ljudi, od toga 3 studenata u Splitu, zato što su lijepili plakate koji podsjećaju na afere koje se povezuju sa imenom Ive Josipovića, i to čak od prije nego što je postao predsjednik, a protumačene su od represivnog aparata kao napad na instituciju predsjednika. Kako vi to komentirate? Pa gledajte, ja sam se zaprepastio kad sam vidio tu vijest i nešto moram odmah kazati što me čudio da niko od predsjedničkih kandidata nije na to reagirao. Gledajte, policija se direktno na taj način umiješala u vođenje kampanje Ivi Josipoviću. Ivo Josipović sada nije predsjednik. Njemu još mandat traje, ali je on sada kandidat kao i svi drugi. Znači, on mora biti podložan kritici, on mora dopustiti i otrpiti kritiku. Mi smo danas i poslali jedno službeno priopćenje oko toga da je on pravi predsjednik. Predsjednik koji pretendira biti predsjednik svih državljana Hrvatske, a ne samo svoje političke kaste kao što je sada. On je na tome mogao čak i profitirati. On je mogao te mlade ljude pozvati, vidjeti zbog čega oni riskiraju, evo vidite šta su riskirali, znači i uhićenja, zbog čega pribjegavaju takvim metodama i tako na jedan, možemo slobodno kazati, i dosta drzak način su ga prozvali, ali to su sve, na tim plakatima su natpisi koji su
koji ukazuju na njegove afere koje se već provlače od njegova početka mandata, ne znam, nija ZAMP i takve stvari. Zastrašujuće je za hrvatsku demokraciju da policija ureduje da uhićuje mlade ljude, da ih privodi zbog plakata koji su oni, evo, na ovom papiru od A4, znači to nije bilo ni nešto tako ni glomazno ni veliko, znači htjeli su izraziti svoje jedno nezadovoljstvo u biti promašenim mandatom Ive Josipovića u ovih 5 godina. I on je svjestan kako on stoji na izborima i ovo se mogu sad vratiti malo u kako stoji u anketama i koje su mu šanse da još jednom pobjedi. Ja mislim da su mu šanse jako male i ovo je uhićenje Milana Bandića je u biti bila priprema terena kako bi se Josipoviću otvorio taj prostor, jer Milan Bandić neminovno uzima dobar dio glasova Ivi Josipovića. Na kraju krajeva zbog toga je izbačen iz partije. A kao što znamo, Bandić je bio najavio i ponovo svoju kandidaturu, znači na ovaj način on sad jednostavno eliminira. Jednostavno eliminira na jedan drzak način, a ovo nije prvi put da hrvatska vlada ili predsjednik države neizravno koriste represivne pa i druge policijske aparate i da ne govorim dalje, možda čak i odvjetništvo i tako dalje u svoje privatne svrhe. Sjetimo se i uhićenja ovoga Marka Franciskovića kojega je ministar Ostojić uhitio zato što je na Facebooku se s njim prepisivao i strpao zdrava čovjeka i nevina 6 mjeseci u ludnicu i da za to nitko nije odgovarao. Evo, mislim, to kakvu poruku, evo gospodo, kakvu poruku šalje nama nova pravda iz doba Pol Pota? Dakle, s jedne strane imamo Olivera Frljića, on može raditi što god hoće, neće proći kažnjeno. S druge strane imamo ljude koji propitkuju evo, jednostavno ispravan put Ive Josipovića prije, još jedanput ponavljam, prije nego što je postao institucija predsjednika, a kasnije i kao predsjedničke poteze nekakve političke njegove odluke. Njih se dakle uhićuje i u maniri Geheimstaatspolizeia drži ih se u noći sve dok ne priznaju svoje, evo, uvjetno rečeno, zločine. Koja je to poruka, dakle, hrvatskom puku? Mislite kao Oliver Frljić, inače ćete u zatvor. Evo, vi ste spomenuli malo te njemačke izraze, ja bi se ipak vratio ono što je njima prirodnije, a to je komunistički izrazi, jer je to mentalitet od 45. do 90. Oni drugačije ne znaju funkcionira, dakle to je taj jedan mentalitet diktatorstva, dakle da ono što oni kažu da je pravo, to je dozvoljeno, to je liberalno, to je otvoreno, pa makar to značilo i otvoreno pljuvanje po Domovinskom ratu, dakle po svim onim vrijednostima koje baštini hrvatski narod. Dakle i u tom smjeru oni i djeluju. Dakle, da ne kažem neku žešću riječ šta bi oni rekli kako oni to rade. Dakle, to je čisti primjer jednog mentaliteta da je liberalno samo ono i liberalno umjetništvo samo ono što oni kažu, a ako neko dovede u pitanje znanstvene analize, neke njihove postavke, dakle, pa i u vremenu Drugog svjetskog rata ovdje, dakle, ili ubojstva hrvatskih iseljenika, to je onda uplitanje ovoga, onda si ti, ovo što je kolega Miljak rekao, ultradesničar, dakle, lijepe ti se etikete, da ne spominjemo od klerofašizma do revizionizma, dakle, ne do Bog biti povjesničar koji stvarno sa jedne znanstvene razine proučava razdoblje ovoga 20. stoljeća, vi ste odmah revizionist. Zašto ste revizionist? Pa samo zato jer dovodite pod znak pitanja njihovu propagandu. Dakle, i tu su oni vrlo vješti, dakle, oni vrlo vješto manipuliraju time, znači za njih je umjetnička provokacija, ovo što radi gospodin Frljić u Hrvatskom narodnom kazalištu. A to nije prvi puta, sjećamo se i kazališnih scena sa 2 gospe, lezbike i to je u Zagrebu bilo, dakle, tu su oni jako napali gradsku vlast, dakle, mislim, to je kada manjina terorizira većinu. Dakle, ja sam protivnik toga da bilo ko terorizira bilo koga. Dakle, kada većina terorizira manjinu, to isto nije dobro, ali isto tako ne smije se dogoditi niti obrnuti proces. Tako da kažem, ipak treba povući tu granicu, jer ovo što se događa trenutno u Rijeci i to pod patronatom SDP-a, pod patronatom gradonačelnika Obersnela, a mislim da, ne da mislim, nego sam siguran da je to i pod patronatom i gospodina Josipovića i njegovog kamarada Milanovića, dakle, jer oni, iako sada pokušavaju se u javnosti ne prikazivati zajedno, jer je vjerojatno Josipović procijenio da mu prijateljstvo i drugarstvo sa Milanovićem ne odgovara zbog Milanovićine popularnosti, ali je to činjenica, to je ovo što sam rekao, dakle, treba se reći car je gol, dakle, Ivo Josipović je kandidat SDP-a, pa nije njega nominirao ne znam koja politička stranka, on danas
pokušava napraviti neki otklon preko ovih novih stranaka koje navodno imaju veliku popularnost, a to su stvari sve baloni od sapunice koje će puknuti prije nego što će u stvari trebati preuzeti neku političku ulogu. Dakle, oni se tu gube, pokušavaju, ja to smatram da je to jedna nervoza. Dakle, nervoza predsjednika Josipovića, ja ne mogu shvatiti da vi nakon svog 5-godišnjeg mandata borite se za novi mandat na način da kažete da imate program šta ćete promijeniti u državi. Dakle, 5 godina ste na vlasti, pa zašto do sada niste promijenili nešto? Dakle, to je jedna stvar. Ili, za njega je glavni problem Ustav. Dakle, prvo i njega je mogao inicirati njegovu promjenu ovih 5 godina, ali mislim da nama svima koji smo hrvatski građani, ja to volim reći, prosječni Hrvat ima minus na računu i kredit na grbači. Dakle, ako je nama Ustav i to neke nejasne ustavne promjene glavni problem, ja onda moram priznati da gospodin Josipović ne živi niti na Pantovčaku, odnosno možda ta nadmorska visina od Pantovčaka je u oblacima, dakle onako kad je malo tmurnije vrijeme u Zagrebu, dakle on ne živi jednostavno hrvatsku realnost, vidi se da nema doticaja sa hrvatskim građanima, hrvatskim narodom, dakle nego izmišlja neke promjene kozmetičke koje nije bio u stanju napraviti proteklih 5 godina i tu je evidentna njegova nervoza, pa je to evidentno i u ovome uhićenju. I na takav način, gledajte, da je takva uhićenja radio recimo Franjo Tuđman, onda evo i sada oni pričaju o crnim 90-im, o mračnim 90-im godinama. Dakle, to bi bilo za svu osudu, digli bi se nevladine udruge. Sada ja koliko znam, niti jedna nevladina udruga nije na ovo reagirala. Ja mislim da Miljenko Jergović, Ante Tomić, Jurica Pavičić i slični novinari oplakuju te 90-te jer jednostavno to je bilo razdoblje u kojem su vrlo dobro imali jako puno inspiracije, sada moraju jednostavno izmišljati evo i guje. Vratit ćemo se u ovoj temi, imamo telefonski poziv. Halo, dobro večer. Dobro večer. Lijep pozdrav, poštovanje, slušamo vas. Ovako, pozdravi vaše goste. Ovdje je jedan pravaš srcem i dušom. Gospodin Miljak zna ko je ovdje na telefonu, po glasu mi prepoznaje. Dobro, slušamo vas. Naime, htio bi možda kao pitanje, jer recimo možda neku, ajde recimo konstataciju. Jedan put sam vas pitao u vašoj emisiji Politika istina. Kad sam vas pitao tko to ne daje glasove pravašima. Se vi sjećate što sam rekao? Dakle, to su ljudi koji imaju nečistu savjest, razumijete me, i boje se iskazati svoje nacionalnu pripadnost. Ja samo pitam se jednu stvar. Neka mi netko u Hrvatskoj imenom i prezimenom pokaže i jednoga pravaša koji je počinio nešto protiv Hrvatske države, svoje domovine. Dakle, da li je završio taj u zatvoru? Kao recimo glavni igrač HDZ-a. Zna se tko. Evo, samo bih to htio reći, ništa drugo. Ja lijepo pozdravim vaše goste i želim svako dobro i sve najbolje. Bog i Hrvati. Evo, hvala vama, hvala vam na konstataciji. Evo, gospodine Miljak, evo jedan ovako renomirani, dosta konzervativni, čak bi se usudio reći ultranacionalistički medijski gigant, Novi list vas je proglasio neofašistima i proustaškom strankom. Kako vi komentirate situaciju, medijsku situaciju u Hrvatskoj? Evo jednostavno, kako ocjenjujete demokratičnost hrvatskih medija? Pa mislim da kad su u pitanju, pa možemo slobodno kazati, glavni mediji, mainstream, kako se sad moderno govori, jednostavno tu nema nikakve demokracije, niti tu može biti govora o slobodi medija. Tu postoje naši i njihovi. Oni svoje favoriziraju, sve drugo ocrnjuju. Ovo što je gospodin Tepeš napomenuo, ako pripadate drugačijoj ideologiji, naravno da će vas oni ocrniti, nazivati svakakvim imenima. Nas Novi list redovito prati sve naše aktivnosti. Mi jednostavno ne odgovaramo na te, jer to su za nas, možemo slobodno kazati, najobičnije gluposti. Pravaštvo nema nikakvih dodira. Ni u jednom svome segmentu sa nikakvim totalitarizmima, sa nikakvim totalitarnim ideologijama, sa mržnjama i tako dalje što se nama imputira, ali ono što sam već i prije kazao, oni nas stalno nastoje držati na toj razini pomoću tih antihrvatskih medija kako bi se pred javnošću nas prikazalo onakvima kakvi mi nismo.
Pravaši će doći do izražaja prava pravaška ideologija kad nekoliko pravih pravaša uđe u Hrvatski sabor, kad mi budemo imali mogućnost govoriti uživo. Ovo nije, evo ja nisam pozvan već jako dugo emisiju, mi smo u potpunoj medijskoj blokadi u Zagrebu radi naše politike, radi našeg svjetonazora i mi jednostavno ne možemo doći, ne možemo predstaviti onaj pravi pravaški izvorni program koji je nužno involvirati u sve društvene tijekove, nužno involvirati u život. I ovo što je gledatelj vaš kazao, zašto se ljudi boje i dati glas, iako njega niko tamo ne vidi, ali vjerujte mi da taj strah u ljudima postoji, upravo generiran i pomoću ovih medija. Znamo da mediji imaju jako velik utjecaj. Oni znaju da mi to nismo, ali podsvijest njima govori ipak nemojte njih još, oni će, ne znam, nija učiniti ovo Hrvatskoj, učiniti ono. Znači, oni nas plaše Hrvatsku, da ćemo mi učiniti nažao Hrvatsku, oni koji su biti spremni za Hrvatsku dati sve. Mislim, to je jedan apsurd. I mi imamo sad situaciju povodom ovih uhićenja. Tu se očituje najbolje jedan mentalni sklop ove cijele vlasti, Josipović, Milanovićeve te vladavine, jer oni drugačije ne znaju. Mi znamo iz kojega milja oni dolaze, iz kojega političkog kruga. Možemo slobodno kazati jednog boljševičkog kruga koji ne zna funkcionirati nego jedino pomoću generiranja straha. Znači, taj generirani strah, mi ne smijemo zaboraviti da je 20 i nešto godina je malo za izgradnju demokracije. Mi smo izišli iz jednog totalitarnog režima komunističkog, jugoslavenskog, velikosrpskog, gdje su ljudi ubijani do 90. godine. U ljudima je još uvijek taj veliki strah i oni to jako dobro znaju manipulirati sa tim strahom Hrvata i oni na tome strahu u biti egzistiraju. Ja bih sad pozvao sve mlade, i ove mlade u Splitu koji su ove plakate lijepili. Ne bojte se takve vlasti. Ovo je naša država, naša Hrvatska i borite se, iskazujte svoje stavove sasvim javno i kritizirajte svaku vlast koja nije dobra. Pa tako i normalno da su ovi kritizirali predsjednika Josipovića jer nisu zadovoljni i ne vjerujem da je velika većina nije zadovoljna sa njegovim radom. Utjecajem ovih medija stvorena je opća percepcija o hrvatskom narodu da pravaši generalno gledajući nisu loši, međutim da je najbolje što znaju raditi mahat hrvatskom zastavom i pjevati domoljubne pjesme. Kako mislite, a s obzirom da imate ozbiljne planove i još ozbiljnije izglede da uđete u izvršnu vlast, kako mislite dati svoj obol, evo, kako mislite materializirati svoje domoljublje, kako će se one manifestirati, evo konkretno po pitanju recimo banaka, po pitanju rasprodaje imovine, po pitanju rasprodaje nacionalnih vrednota i konkretno, evo, to sam vama i već postavio po pitanju renacionalizacije određenih dobara koje bi mogle, evo, za koje bi se mogla otvoriti mogućnost renacionalizacije. To zvuči ovako dosta ljevičarski, ali vi ste i sami rekli, pravaši su socijalno gledajući najljevičarskija stranka. Pa evo, ja ću reći HSP Ante Starčević 28.2. na obljetnicu smrti dr. Ante Starčević ima programsku konvenciju, isto gdje će biti naši kolege, dakle, iz Hrvatske čiste stranke prava. To će biti dokaz, rezultat jednog stručnog rada naših stručnjaka gdje ćemo mi onda pokazati ovo što ste vi rekli da mi nismo samo oni koji znaju mahat hrvatskom zastavom, dakle, nego da znamo jako dobro mahat hrvatskom zastavom, ali uz to znamo jako puno i o gospodarstvu, i o zaštiti okoliša, dakle, i o situaciji u zdravstvu, socijali. Ja sam to puno puta spominjao, najbitnije je danas oživiti hrvatsko gospodarstvo. Dakle, kako se to može napraviti? Na više načina, ali ono što ja kažem, ovo što ste rekli i za banke, ne moramo gledati u neke daleke zemlje. Možemo pogledati u susjedstvo, možemo pogledati recimo kako je to napravljeno i u Mađarskoj. Neko će opet reći za gospodina Orbana prilijepit će mu 500 etiketa samo zato jer u stvari on napravi ovo što ste vi sada rekli. Dakle,
oni imaju tu moć i dvotrećinsku većinu u njihovom parlamentu. Dakle, jednostavno je zaštitio mađarske građane od svemoći banaka, dakle od svemoći stranog kapitala koji su u stvari i mađarski narod, a tu možemo reći dakle i hrvatski narod u stvari napravili robljem. Dakle, ovo je jedan moderni feudalizam i tu je potrebna jedna jaka snaga u vlasti Hrvatske države koja će jednostavno te stvari prekinuti, koja će itekako staviti dakle ruku na stol u onim prijedlozima koji bi štetili hrvatskim nacionalnim interesima. To je dakle nikako ne može biti nikakva prodaja, niti davanja koncesije, niti hrvatske obale, hrvatskih otoka, Jadranskog mora, pitke vode, dakle nalazišta plina, nafte, isto tako i šuma. Ono što je bitno, bitno je privući investicije. Sada to je ono što gdje moramo biti jako investicije su nemoguće u zemlji koja ima stopu poreza koja se mijenja svako malo, a 25% na najviši. Sada dolazimo na to, dakle porezno rasterećenje, ali dakle to je sad razlika između nas i ove vlade koja je sada. Dakle, ova vlada, evo primjer, opet se vraćam na Zagrebačku skupštinu, danas smo imali raspravu o proračunu. Nije to samo Zagrebačka skupština, to su sve jedinice lokalne samouprave. Dakle, vlada je izglasala jednu mjeru koja je u stvari uzela jedinicama lokalne samouprave dio poreza, odnosno prireza koji im pripada, kako bi ostavili u centralnoj blagajni. Dakle, oni su to već u nekoliko navrata. Oni u ove 3 godine ne znaju ništa drugo raditi nego samo poreznim nametanjem, a ne rasterećenjem, dakle, opterećivati hrvatske građane, one koji rade, a veliki broj nezaposlenih, kako bi punili budžet, kako bi prikrili svoju nesposobnost. Tako i ovaj potez je da bi nešto malo u ovoj predizbornoj godini napunili budžet, kako bi pokazali narodu da su oni ipak nisu toliki gubitnici, ali ono što je bitno, oni tu mjeru opravdavaju povećanjem plaća. Nažalost, plaće minimalne će otići gore niti za 100 kuna. Otići će najviše ove plaće iznad 10-15 tisuća kuna. Ali šta su napravili? Napravili su da su jedinice lokalne samouprave ostali bez svog životno potrebnog novca i sada se povećavaju komunalije u nekim jedinicama lokalne samouprave. Dakle, smanjuju se plaće djelatnicima lokalne samouprave. Dakle, ne može se asfaltirati 5 cesta, nego će se asfaltirati 4. Ne može se plinificirati. Dakle, ljudi ostaju bez plinskih priključaka. Dakle, u stvari oni idu napraviti jedan potez kao da pokažu da je dobar, a u stvari onda naprave 5 loših poteza. Dakle, sukladno tome, mi kada govorimo o investicijama, govorimo o poreznom rasterećenju. Vi imate primjer, evo ja proučavam malo svjetske ekonomije. Dakle, evo uzet ću Kinu i kineski bum. Dakle, vi napravite poduzetničku zonu gdje ćete prve godine dati porezno rasterećenje, odnosno nikakvo opterećenje investitorima. Sad tu mora biti se oprezan da li domaći investitor, strani, jer to su sada sve nijanse. Dakle, gdje ćete vi u stvari u tim zonama zaposliti hrvatske radnike, dakle ne samo, dakle svih kvalifikacija, visoko kvalificirani i nisko kvalificirani, smanjit ćete nezaposlenost, potaknut ćete potrošnju. Kada potaknete potrošnju, onda krene ona pozitivna spirala prema gore, a ne kao što je sada negativna spirala prema dole. Dakle, to onda generira, dakle, jedan gospodarski uspon u više grana, ne samo u jednoj grani. Mi se zalažemo, dakle, da se porezno rasterete srednji i mali poduzetnici. Smatramo na primjeru srednjeevropskih država da su stvari srednji i mali poduzetnici oni koji nose gospodarstvo države. Dakle, to su, ako možemo konkretno reći, evo ovdje u Slavoniji obiteljska poljoprivredna gospodarstva, onda imamo na Jadranu ribare, dakle to je sve spada u tu kategoriju. Dakle, imamo standardne obrtnike, dakle Međimurje, Istra, da ne govorimo turizam, također spada u tu kategoriju, dakle oni koji iznajmljuju kuće, dakle sve to spada u taj dio srednjeg i malog poduzetništva i tim mjerama vi u stvari potičete jedan gospodarski rast. Također smo otvoreni za malo jače investicije, dakle i strane. Evo, ja bih napomenuo kada govorimo o stranim investitorima. Ono što nedostaje Hrvatskoj državi, to je ministarstvo koje će biti veza, da li se ono zvati za iseljeništvo ili useljeništvo, to je tako manje bitno, ali između Hrvatske i hrvatskih iseljenika. Mi ne smijemo zaboraviti da mi ne koristimo potencijal hrvatskog iseljeništva. Nažalost, Izrael ima jako veliku svoju emigrantsku zajednicu, Italija, Irska. Oni su svi profitirali. Dakle, iskoristili su svoje iseljeništvo kako bi donijelo novac u matične države. Od Sicilije koja je goli kamen, pa su uložili novce, dakle, do Irske koja je to iseljeništvo izvuklo, isto kao iz Izraela. Dakle, postoji, znači, zašto naš hrvatski iseljenik koji ima jako puno novaca, to su pokazali u Domovinskom ratu, dakle, ali dajmo im da oni ulože, oni će itekako znati cijeniti Hrvatsku državu, neće sigurno naštetiti i tu se dolazimo do ovog dijela zaštite okoliša. Pa svako od nas ko će investirati, pa mi živimo, naša djeca žive u toj Hrvatskoj. Pa naravno da ćemo se brinuti o toj zaštiti okoliša. Dakle,
puno pitanja se otvara, ali se isto tako sa tim rješenjima puno pitanja i zatvara. Ovo je jedan mali, da ne uzmem previše vremena, dakle mali dio tih programa koji mi u HSP Ante Starčević imamo, koji razrađujemo s našim koalicijskim partnerima, kažem i Hrvatska čista stranka prava, također promišlja sve ove stvari. Evo, gospodine Miljak, konkretno pitanje za vas. Recimo, partizanski zločini se u očima hrvatske vlade i predsjednika moraju kontekstualizirati, moraju se jednostavno staviti u nekakav povijesni kontekst i istovremeno se preuveličavaju zločini u Domovinskom ratu pa se nazivaju ratnim zločinima, izjednačava se ta krivica, imamo danas i pojmove građanski rat, agresija na Bosnu i Hercegovinu i tako dalje i tome bliže, to nije poanta, to je jedna samo sastavnica. Druga stvar, imamo recimo konkretno građansku inicijativu koja se bori za konkretan stav o bračnoj zajednici. Svega nekoliko dana nakon tog referenduma imamo odluke hrvatske vlade o životnoj suradnji, odnosno evo kako oni to kažu na hrvatski način, životnom partnerstvu, kao izravno izigravanje volje građana. I sad upravo u ovome trenutku imamo situaciju da je prikupljena masa potpisa protiv monetizacije autocesta i da ministar resorni koji dakle je nadležan za te autoceste kaže da on nastavlja sa prodajom autocesta sve dok se Ministarstvo uprave ne odluči kada će dati blagoslov za taj referendum. Vama spočitavaju da ste neofašistička stranka. Nije li ovo fašizam, nije li ovo izravan udar na demokraciju i na volju naroda? Pa naravno, gledajte, ovo sve što ste naveli, tu se iz svega iščitava jedna velika disproporcija između vlasti i naroda. Znači, vlast jednostavno ignorira prvo traume ovoga naroda povijesne, koje kad ste spomenuli te partizanske zločine, da cijelih ovih 20 i nešto godina za te zločine nitko nije odgovarao. To je jedna velika tragedija i velika jedna boljka ovoga društva. Dobro, ja sam se krivo izrazio, iskreno, mislio sam na komunističke zločine koji su trajali do kraja. Dobro, do kraja, da. Ali koliko god to izgledala benigna tema, to je jako važna tema, ali naravno da treba i nju otvarati, treba otvarati gospodarske teme i sve druge teme. A ove pitanje referenduma i ako građani u velikom broju i velikom postotku izglasaju da je u Ustav ulazi da je brak isključivo zajednica muškarca i žene, a onda vlada to praktički derogira svojom nekakvom uredbom nakon kratkog vremena, to je ignoriranje i poništavanje na neki način volje milion i nešto ljudi. I to govori o toj vladi, koliko ona drži do tih ljudi. To je ono što cijelo vrijeme mi govorimo, da oni ne poštivaju volju hrvatskih građana, hrvatskih državljana koji ne misle kao oni. To je taj njihov mentalni sklop i ja vjerujem da se ova vlada sada, ne sada, već i prije, mi smo je predviđali 1-2 godine kad su došli na vlast, ja sam to izjavio gore na Markovu trgu kad su imali jednu veliku konferenciju, da im predviđamo 2 godine i da su oni odgovorna vlada, da imaju imalo odgovornosti, oni bi zbog katastrofalnih rezultata, zbog situacije u hrvatskom društvu, da BDP pada 12. put za redom. Znači, tu je sad pitanje moralnosti više. Znači, oni više legitimitet odavno nemaju. Znači, da oni imaju imalo odgovornosti, oni bi odstupili i rekli bi evo, neka neki drugi ljudi to preuzmu, neka neki drugi ljudi pokušaju napraviti bolje ovoj Hrvatskoj. Međutim, oni Hrvatsku ne doživljavaju. Oni Hrvatsku doživljavaju kao jedan svoj, da tako kažem, rasadnih fotelja od kojeg će oni dobro živjeti i nastoje to, tu su vrlo, da tako kažem, tu su se specijalizirali za očuvanje tih vlasti, jer te vlasti, jer nama u biti vlada jedna velika manjina. To je na sramotu i nas, možemo reći, i pravaša koji smo i do sada bili razjedinjeni, sve to nas sili da idemo stvarno u jednu veliku koaliciju. U toj koaliciji, što je govorio gospodin Tepeš, neće moći doći do involviranja ili provedbe cjelovitog našeg pravaškog programa. Jer kad bi mi došli na vlast, kad bi pravaši imali većinu, ja vam garantiram da bi Hrvatska za 2 godine uvozila radnu snagu. Jer tu su nužne na radikalnu situaciju, radikalno siromaštvo, radikalnu opljačkanost Hrvatske,
su nužne radikalne mjere, radikalni rezovi. Ali mi imamo sada situaciju da je Hrvatska u Europskoj uniji, da nas koče njihovi zakoni. Znači, mi ovdje moramo imati jako čvrstu i stabilnu vlast koja će biti u stanju i u nekim segmentima kazati i to Europskoj uniji, čekajte, mi jesmo potpisali i u redu je da poštijamo ta pravila koja smo potpisali, ali Hrvatska je u krizi, hrvatski ljudi gladuju, mi jedno vrijeme suspendiramo ta pravila i mi se moramo posvetiti uređenju države ovdje. Znači, stvaranju novih radnih mjesta, nama ne treba moljakanje nikakvih, to je sramota da mi moljakamo Europsku uniju, da nam se nekakvi fondovi, da financiraju nekakve projekte u Hrvatskoj. Novac, ne postoji novac koji u ovakvom okružju, u ovakvom načinu rada može Hrvatsku spasti. Taj novac ne postoji na svijetu. Znači, nas može promjena načina rada, promjena pristupa u tome, njegovanje kulta rada, vraćanje proizvodnje, zapošljavanje. Evo, Slavonija nam je pusta. U Hrvatskoj 2 milijuna hektara mi zemlje imamo koja nije obrađena. To su strahoviti kapaciteti koji se moraju trenutno aktivirati. A kad mislim na one druge mjere, možda sad nije ovdje uputno, pošto smo mi ćemo biti dio te koalicije, mi ne možemo i svjesni smo toga da ne možemo cijeli naš program involvirati, pa sad i neću govoriti koje bi sve mjere, koje su sve nužne mjere koje bi bile potrebne da Hrvatska krene ubrzano ka boljitku. Ali mi vjerujemo da će i ova koalicija, to sam rekao na početku, krenuti u tome pravcu. I mi ćemo tu spremno to poduprijeti, da ćemo nakon ove godine naše ljude koji će isto sudjelovati u izradi detaljnih programa, ali velim, nama je glavno ono krucijalno, temeljno promijeniti, nikakvi zakonski akti, nikakve promjene Ustava, tu ne mogu puno napraviti. Ivo Josipović je u Knesetu spomenuo ustašku guju. Ja bih, evo, mi smo rekli u Hrvatskoj zaista živi guja, međutim ona nije guja nego orjunaški udav koji se obilato hrani novcem iz banaka s Manhattana. I onda imamo jednostavno tu paradoksalnu situaciju da ministrica vanjskih poslova se nađe prozvana da komentira, evo, i da bude najžešći agitator upravo u ovakvim referendumskim inicijativama koje s njenim resorom nemaju previše veze. Međutim, ono što ima veze s njenim resorom, to je recimo puštanje Vojislava Šešelja iz haškog pritvora. I ona ne izražava sućut hrvatskim majkama koje su ti četnici pobili. Ona ne izražava žaljenje i zabrinutost što ovaj luđak pretendira na hrvatski teritorij, nego ona izražava žaljenje što bi to možda moglo stvoriti atmosferu koja će narušiti dobre susjedske odnose između nas i antinskog krvnika tamo u Beogradu. I nestabilnost u regionu. U regionu, da. Kako bi ona rekla, odgovorit ću na to, samo da se nadovežem. Kad je kolega Miljak spomenuo EU fondove, ova vlada, nažalost, nije sposobna i nema stručnjake za povući ta sredstva iz EU fondova. Dobro, nećemo. Zaposlit će još novih 1000 menadžera koji će, evo sad smo čuli neki dan vijest, 1000 menadžera koji će se posvetiti upravo tome, tako da evo, živjela partija, oni barem ali neće, dakle, smanjuju nezaposlenost. Šta se tiče hrvatske vanjske politike, ja bi se tu osvrnuo kada ste spomenuli gospođu Pusić, dakle, to je jedna vanjska politika koja nema jasan smjer. Dakle, prvo mi nemamo, kada govorimo o nacionalnim interesima, ako gledate stabilne i europske i svjetske zemlje, stabilne zemlje imaju svoje nacionalne interese, bez obzira koja vlada bila lijeva, desna, crna, crvena, plava, zelena, žuta. Dakle, oni imaju vrlo jasno postavljene svoje strategije i nacionalne interese što se tiče vanjske politike. Hrvatska nema. A ako govorimo o gospođi Pusić, Josipoviću i Milanoviću, dakle njihova jasna strategija je uvlačenje, ovo što sam rekao u jednom dijelu emisije, dakle Hrvatsku nazad na taj Balkan, dakle vraćanje na taj jedan versarski poredak, vraćanje u tu Jugoslaviju koja se sutra tako ne bi zvala, za razliku od nas koji vidimo Hrvatsku šta ona je od stoljeća 7. Dakle, taj srednjeevropski kulturni krug i mediteranski kulturni krug i ta politika je očita, dakle, i ovo što ste vi dobro primijetili, prva stvar, oni uopće nisu dobro reagirali prve dane kada je Šešelj se vratio u Srbiju. Oni su trebali puno oštrije reagirati, trebali su pod hitno pozvati hrvatskog veleposlanika iz Beograda na konzultacije. Mi iz HSP Ante Starčević napisali smo jedno priopćenje, dakle, i hitno uvođenje viznog režima
prema građanima Srbije, jer evidentno da Srbija nije reagirala na adekvatan način na Vojislava Šešelja. Kada govorimo o Srbiji, govorimo i na političke elite, a i na narod koji je to itekako treba osuditi. Imamo nekoliko telefona, pa poslušajmo naše gledatelje. Vrlo kratko molio bih vas. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer. Dobro večer, slušamo vas. Jesam uključen, jesam. Jeste, slušamo vas. Poštovani, da vam kažem nešto što nikad nitko ne spominje. Samo se govori o Starčeviću kao političaru, ali ovo što ću vam reći niste nikad čuli na radiju ni na televiziji, niti bilo gdje. Dobro, slušamo. Doktor Ilija Abjanić, rođen je u Starim Mikanovcima 1868. godine, a umro je u Vinkovcima 1946. godine. To je zastupnik Stranke prava 1907. godine u Saboru. Dobro. Jedan od najsvestranijih intelektualaca 20. stoljeća. Istaknuti pravaš, starčevićanac, mitologizator Hrvatske, beskompromisni borac i dosljedni borac i oporbenjak, zbog čega je ispaštavao rječnik, jezikoslovac, pisac, novinar, veliki borac protiv mađarizacije i germanizacije. U redu, evo, hvala vam na lijepo. internetu, oprostite samo da kažem do kraja, nemojte... Evo, molim vas, evo, nemamo zaista vremena, ako biste dali samo svoju poantu ove priče, onda ćemo vam zahvaliti. Zbog toga hoću reći da takav velikan, jedan velikan slavonski, da nema ni u Vinkovcima ni u Mikanovcima svoju ulicu. A na internetu se i ne spominje, samo se spominju današnji pravaši koji su na vlasti, a naši velikani se ne poštivaju. Dobro, evo, hvala vam lijepo. Evo, slušamo sljedeći poziv. Halo, dobro večer. Evo, nemamo više poziva. Evo, zahvaljujem gledatelju na povijesnoj lekciji. U svakom slučaju stoji na mjestu, međutim, evo, nije samo jedan pravaš ostao zakinut za svoje ulice. Imam osjećaj samo da su podobni pravaši dobili neke svoje ulice. Ako moram, dakle, evo, baš zapisao sam pa ćemo baš vidjeti ovoga, na ovome treba inzistirati, a kažem da mi je gledatelj dobar jedan uvod, ja kao pravaš dugo godina, onda i povjesničar pri tome, pa sam i pisao ovoga za naše potrebe unutar stranke nekoliko tih knjižica, dakle ima puno tih pravaških velikana, da to kažem, ono što je kolega Miljak rekao, nas ovi mediji pokušavaju svrstati u jedne dio totalitarnih režima, ali ono što je totalno suprotno. Ne znam, postoji li ulica Josipa Franka u Hrvatskoj? Ne, ali ne postoji, dakle, od istaknutih pravaša, iako, evo, sad gledatelji sigurno ne znaju da su neki istaknuti pjesnici Ante Kovačić, tako dalje, dakle, pravaši ovoga, tako da je bilo... Harambašić, čisto. Dobro, evo, nećemo sad... Ne, ali hoću reći, dakle, šta je pravaš... Evo, sad se vraćam na poantu početka misli. Zašto pravaštvo u Hrvatskoj ne smije umreti, neće umreti? Bar dok sam ja, dok je kolega Miljak, dok je naših 15.000 članova. Nikada nećemo. I to je baš zato, dakle, jer pravaštvo je ta jedina ideologija koja je imala takve velikane koji su zadužili hrvatsku povijest. I to je ono što hrvatski narod mora shvatiti. Dakle, da bez te komponente u hrvatskoj politici, hrvatska politika će se izgubiti i u Europskoj uniji i u budućnosti, jer će nas, da ne kažem pojest, jer to je ovako malo gruba riječ, ali jednostavno, evo, gledatelj mi je dao taj uvod, na kraju krajeva zašto jesam pravaš. To je jedna velika u biti, evo, jedna velika problematika, mogli bismo, evo, konkretno kod vas u Zagrebu, trgovi, ne znam, Delana Roosevelta ili ovoga Broza Josipa, po čemu su zaslužniji, ili recimo jednoga Rockefellerova ulica, po čemu je to zaslužnije od recimo jednoga Josipa Franka, Milana Šuflaja ili tako dalje. Nemamo, nažalost, vremena da uđemo i u tu problematiku. Gospodo, evo, jedan kratak osvrt na izborni evo, možemo slobodno reći, inženjering po njemu. Orah, stranka bez tradicije, stranka bez projekta, stranka bez prošlosti i bez ikakve programski napisane, dakle, budućnosti, ako stavimo na stranu, ne znam, Greenpeace i indijsku konoplju, ima popularnost dostojnu, evo, bore se za drugo mjesto u Hrvatskoj. Vaše stranke koje su, evo, nasljednici ideologije koja je najstarija, bore se sa tim marginama na tim anketama. Oni imaju vjetar s Pantovčaka. Dakle, to je jako bitno. Ili dim ili vjetar? Zadimljeni vjetar ćemo spojiti, dakle, s Pantovčaka, dakle, to je čisti projekt.
Ive Josipovića, dakle kako bi osigurao svoje rezervne pozicije. On je siguran da neće ostati drugi mandat. Ono što smo mi zaboravili reći da kao stranke ovim sporazumom o trajnoj političkoj suradnji podupiremo Kolindu Grabar-Kitarović, našu zajedničku kandidatkinju. Vrijeme da konačno mi kao pravaši koji kaže da smo konzervativni, ali da žena bude predsjednica Republike Hrvatske. Mislim da je to isto jedan bitan iskorak. Žena koja ima puno iskustva iza sebe, naše stranke ju podupiru i vrijeme je stvarno da maknemo nesposobnog predsjednika s Pantovčaka, dakle koji se pravi da zna svirati klavira, u stvari diže novce na zampu, dakle to je ono što otvoreno treba narodu reći. Gospodin Miljak, gospođa Holy kao ekološka feministkinja, feministica kako se kaže, evo, inzistira da predsjednik bude onaj koji se zalaže za bušenje nafte u Jadranu, odnosno da bude muškarac, a ne žena. Isto tako da taj kandidat bude špicen kandidat socijaldemokratske partije, iste one partije koje je ona prozvala za nedosljednost i za nedorečenost. Kako vi to komentirate, kako vi komentirate njenu podršku Ivi Josipoviću i što je Mirela Holy uopće u političkom svijetu Hrvatske? Pa gledajte, to u biti delegitimira Mirelu Holy i pokazuje jednu stvar koju smo mi jako svjesni koji se bavimo aktivno politikom, a to je to neraskidivo vezivo među njima, ta njihova baština te propale ideologije iz onoga režima koja je njima kohezivni faktor i to je njima najbitnije. Ovo drugo je sve marginalno, oni će se oko svega dogovoriti, ali ovo ostaje ona čvrsta poveznica među njima i Orah je u biti stvoren i on neće dugo trajati. On nema, ta stranka, niko ne zna njezin program, recimo sad za šta se oni zalažu, osim za abortuse, ne znam, nije zelene, to je jedna... Bilo bi zanimljivo kako bi se Orah predstavljao u inozemstvu. Ona je stvorena kao nekakva alternativa za članove koji bježe iz SDP-a, znači da bi se opet ta jedna grupacija sačuvala, upravo što je rekao gospodin Tepeš, vjerojatno kako bi na ovim izborima se sačuvala ta grupa, jedna čvrsta podloga za Josipovićevo biračko tijelo, ali ja mislim da mu ni to neće pomoći. Vjerujem da su Hrvati postali toliko svjesni nakon 2 puta biranja Stipe Mesića. Mi pravaši volimo reći da mi Hrvati nismo još politički zrela nacija i to je točno, to pokazuje i pojava i ovoliki rast i Oraha, ali smo na putu kako bismo to postali. Vjerujem da će se to sada očitovati, da se neće birati Josipovića 2 puta kao što se biralo 2 puta Stipu Mesića. Ja vjerujem da Hrvati toliko nisu naivni, da ipak moramo biti svjesni da mi sami odlučujemo o našoj sudbini, da postoje izbori kakve god jesu, kakve god se manipulacije i medijske, možda i čak i krađe glasova, možda tu svega ima, ali ja vjerujem da mi imamo tu dovoljnu kritičnu masu kako bismo konačno Hrvatsku postavili na prave noge, kako bi ona krenula u jednom zdravom pravcu, jednom zdravom razvoju, kako bi ovo sve što je do sada bilo loše jednostavno polako nestajalo sa političke scene. Ukoliko se izabere još jedan put Ivo Josipović, ja vjerujem da Hrvatska će jako teško se oporaviti iz ove krize, jer ne može se odvojiti gospodarska kriza od ove druge krize, moralne i političke i tako dalje. Znači, to je sve uvezano. Ne mogu ljudi donijeti boljitak koji nikad nisu htjeli ovu državu. Znači, te ljude jednostavno, kad nije lustracija i dekomunizacija provedena, što je bilo nužno, mi smo jedina država... Evo, molim vas samo. Evo, gotovi smo. U Europi koja nije to provela i ti ljudi se na taj način moraju eliminirati iz sustava. Samo jedan moment. Holy, iako treća ili druga po popularnosti, dakle, pušaju isto jedro. Ljevica je jedinstvena. Ivo Josipović. Nažalost, politička desnica razjedinjena. Dobro, evo opet ste me povukli sad za jezik. Opet je to problem, dakle, kako se ljevica može dogovoriti. Spavno ste spomenuli od gospođe Holy put SDP, pa sad svi pušu kada je interes zajedničkog kandidata. Dobro, ali zanimljiv je odabir naziva stranke Orah. Dakle, oni se predstavljaju, mi smo Orasi. Kako bi to recimo zvučalo na engleskom? We're nuts. To je ovako dosta sreća. Evo, hrvatski službeni jezik Europske unije, pa ne moraju pribjegavati engleskom jeziku. Gospodo, hvala vam puno što ste došli.
gostili Hvala Nacionalno. na pozivu i drugi put. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste gledali Nacionalno. Nacionalno, kažem, gledajte svaki dan, a emisiju Nacionalno gledajte i idućeg utorka u 20 sati kada bi nam u studiju trebao sjesti gospodin Milan Kujundžić. Do tada lijepan pozdrav, svako dobro.